Evo, dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Mi smo upravo pred muzeom Đakovštine. Evo, sad ulazimo u muzej. Upravo je počela kiša, pa bježemo s kiše. Evo, ukratko. Evo, vidite tamo. Muzej se nalazi di? Muzej se nalazi u Đakovu. Evo. Vidimo u nastavku. Dragi naši, mi smo u muzeju Đakovštine. Znači, tu stojimo u povijesnom postavu. Znači, tu smo sad u Turskom, kod panoa sa turskim dobom. Znači, tu su različite oružja. Tu je karta kako su išli osvajanja i tako dalje. Putevi, tragovi i sajmovi oko 1570. godine. Dalje, isto karta, jedna od starih karata. Grada i zapravo susjednih gradova i to. Požeški sanđak, sjedišta Nahija. Da se nadrežimo. Ovdje, evo, tu je i džamija, evo crkva svih svetih. Evo piše ovdje jedna od specifičnih sakralnih građevina u Hrvatskoj. U unutrašnjoj crkve temeljito obnovio biskup Strossmayer, znači za vrijeme gradnje katedrale. Izgled crkve je dobila uoči proslava obilježavanja 750 godina prvog spomena grada krajem 80. godina prošlog stoljeća. U hrvatskim okvirima svih svetih rijedak je primjer poruživanja bizansko maurskog stila gradnje s dominantnim europskim graditeljskim stilovima 18. i 19. stoljeća. Ona je bez sumnje jedan od najznačajnijih kulturnih spomenika grada. Znači džamija, mislim ako bude to je inače župna crkva svih svetih, da znaju ljudi o čemu pričamo. Da. Pretpostavljam da ćemo je vani u gradu vidjeti. Ne znam čak da sam ja negdje vidio, baš tu malo. Mislim da smo prolazili pored njih dok smo išli u grad. Znači idemo vidjeti ovo, ovo sam zaboravila pročitati. Znači, da se ne zaboravi, znači... Malo govori o godinama, jer smo u povijesnom postavu. Nikola Ogramić i Đuro Patačić su stilski redefinirali i pretvorili u crkvu Svetog Jurija. Eto, znači, to je od 1762. godine. Ja se sad nadovezujem. Opet se vraćam tu da okrenim, molim te, kameru na ovaj pano. Znači, Đakovo od 13. do početka 19. stoljeća. Grad Đakovo smjestio se na sjetištu, na sjećištu Krndijskog pobrđa i Đakovačkog ravnjaka, osnovnih reljefnih cjelina Đakovštine. U službenim dokumentima po prvi puta spominje se u dokumentu datiranom 1239. godine. Spominje ga herceg Koloman 1226. do 1241. je živio. Pri darivanju Đakovačkog posjeda bosanskom biskupu Ponsi kako bi ga on ugrožen od bosanskih bogumila, na ovom području je mogao nesmetano vršiti svoje kršćanske... Dobro, da skratimo, evo ovdje sve piše u kratko, znači to je pismo biskupa Ponse napisano u Đakovu 8.5.1252. godine, znači najstariji je fizički sačuvani srednjovjekovni dokument napisan u Đakovu, original se čuva u Dubrovačkom arhivu. U novije vrijeme, upravo zbog važnosti pojave tog dokumenta, odlučeno je da se dan grada obilježava 8. Da, ali to ti je ovo, a ovo ti je o povijesti Đakova. Ovo je povijesna karta Đakova i okolice, znači od 13. do početku 19. stoljeća, što je Gordana rekla, ovo je neko pismo, sve, pismo znači, isto. Đakovački kaptol. Originali se nalaze u Mađarskom državnom arhivu u Budimpešti, znači... Inače, preslika izvješća i povelje bosanskog ili đakovačkog kaptola iz 14. i 15. stoljeća. Ovo tu. Ovo je...
Ovo su zidine, mislim. Podna pločica s motivima jelena i vjeverice, dobro. A ovo su srednjovjekovne zidine biskupskog dvora i katedrale. Čekaj, to su one katedrale tamo kad smo... Da. Zapadni dio obrambenih zidina oko katedrale i biskupskog dvora iz 14. stoljeća. Taj zid građen je u gotičkom stilu, danas je jedini sačuvani monumentalni spomenik srednjovjekovnog Đakova. A ovo tu, sad sam ja se malo stala na zid, na ovaj dio, a to je znači, dio nadgrobne ploče bosanskog biskupa Ivana od Zele. Đakovo gotička katedrala u 15. stoljeću, iz 15. stoljeća je ovo. Idemo dalje, ovo da je malo tu. Onda ću uspjeti ja to pročitati što piše. Ne vidim. Virtualni prikaz mogućeg izgleda Đakova tijekom kasnog srednjeg vijeka 14. i 15. stoljeće te prijedlog rekonstrukcije Ibrahim Pašine džamije građene sredinom 16. stoljeća. To je valjda ovo gore. Ili... Ne, ovo. Katedrale oko 1890. godine. Maketu je izradio Ljudevit Horvat Stolar rodom iz Satnice Đakovačke. Maketu je nedugo nakon što je bila napravljena. Znači Stolar iz Satnice oko 1890. godine. Evo, on je to napravio. Otkupio grof Pavao Pejačević. Virovitički isti je maketu poklonio muzeju Slavonije 1903. godine, a muzej Slavonije muzeju Đakovštine 1953. godine. Znači, praktički iz ruke u ruku je išlo maketa. Šta je ovo tu? Ovo su biskupi, ja mislim... Biskupi Matijan Krtica, prvi biskup Ujedinjene Bosanske ili Đakovačke Sremske biskupije, obnovio je Stolin Kartova, ovo je Petar Bakić, Đuro Patačić. Znaš kao je Marina, izmijenite se. Jedna je jedna, čeka druga druga. Da budete u tim. Tu smo ovoga vedute. I plan Đakova iz 1697. godine. Znači plan je izgradio austrijski vojni topograf. Francis Nicolas Spar de Ben Strof, a njegov original danas se čuva u ratnom arhivu u Beču. Najnovija arheološka istraživanja, barem jednim dijelom, zasigurno potvrđuju vrijednost ucrtanih rješenja. Veduta Đakova iz 18. stoljeća. Iako nije najpreciznije napravljena, veduta je značajan izvor za povijest Đakova zbog vremena, centralno mjesto na kojoj toga vremena, centralno mjesto na njoj zauzima crkva svih svetih. Barokna katedrala sa biskupskim dvorom, obrambeni zid oko katedrale te Franjevački samostan. Najnovija arheološka istraživanja, barem jednim dijelom, zasigurno potvrđuju vrijednost ucrtanih rješenja. Ajmo mi dalje. Znači, tu smo sad. Ova skulptura prikazuje koga? Rudolfa Valdeca, bista biskupa Josipa Jurija Strossmayera. Znači, ovo je Rudolf Valdec. Da, izradio ju je. Ko izradio ovo, čija je bista? Ovo je Strossmayerova bista. Znači, ovo je Strossmayer? Da. A ova slika šta prikazuje? Vojno... Podčasničko društvo u Zagrebu uvrštava biskupa Josipa Jurija Strossmayera među svoje utemeljitelje članove 1879. godine. Evo. E, tu su, koliko vidim, zastave. Šta je ovo? Tu su ovo moje kutije. Kutije?
kutije za boze. Da vidimo cehovska zastava, čega? Ovo je sveti Mihajl, čini mi se, a ono je sveti, ne mogu sad prepoznati, da ću vidjeti šta piše. Drevna cehovska ladica, sredina 19. stoljeća. Aha, piše. Zastava đakovačkih obrtnika 1885. godine posvećena je na blagdan svetog Florijana. Ovo je sveti Florijan, nisam ga prepoznala odmah. 4. svibnja 1885. godine kuma zastave bila je gospođa Terezija Jakševac. A ovaj drugi je sveti Juraj, mislim. Šta je ovo? Zastava đakovačkih obrtnika 1848. Na jednoj strani je zastave slika svetog Pavla i natpis Sveti Pavle moli za nas, a na drugoj je svetog Đurđa s natpisom Sveti Đuro moli za nas. Da. Evo, to je... Pa... Zastava đakovačkih obrtnika 1848. godine. Na jednoj strani zastave slika je svetog Pavla i natpis Sveti Pavle moli za nas. Na drugoj strani zastave, ovo je sveti, mislim, sveti Juraj, u stvari Đurđ. A na drugoj slika svetog Đurđa s natpisom Sveti Đuro moli za nas. Ubija zmaja, da nisam uopće skužila. Učinio sam moj stari natpis. Kako je to prije se pisalo tako? Slike. Ovo su dokumenti, pretpostavljam, carske povelje. Povelje je izdao Franjo I, austrijski car i hrvatski kralj prvih desetljeća 19. stoljeća. Evo, maknut ću ti se da možeš snimiti ove pečate i povelje. Malo snimi ovo tu. Bude, polako samo. Idemo redno. Ovo se snimio sad ovo da vidim samo šta piše. Majstorski list 1862. godine. Evo to je jedan majstorski list. Ovo je tamburaški zbor. Cekovski protokoli, protokoli iz prvih desetljeća 19. stoljeća, gdje se upisivalo različite podatke. E sada vidim samo što piše tamo, i za tebe ću proći da ne prolazim ispred kamere. Znači, glavna knjiga desete obrtničke zadruge 1903. godine. Onda pravila đakovačke obrtničke udruge Radnja 1880. godine. Evo, to su ove tu. Ova i ove manje. Nadam se da je dobro pokazujem. Spomenica 110 godina obrtnog. Ovo je spomenica, valjda ovo samo snimi. Spomenica 110 godina obrtnog pripomoćnog društva u Đakovu 1814. do 1924. godine je to bilo tako. I još ima jedan naslov, obrtna omladina Đakovo 1935. godine, to je pretpostavljam ova slika, a ova slika druga je Tamburaški zbor Hrvatske obrtne omladine 1937. godine. Ovo ti je vatrogasno društvo, sad malo o vatrogasnom društvu da nešto kažemo. Da. A tu je ormar, moram se maknuti s njega. Da, može snimit. Ili ima gdje snimao gdje je kraljica Elizabeta bila? 1972. godine. Znači, medalja izdana povodom spomena na posvetu spremišta i 50 godišnjeg
opstanka DVD Đakovo 1922. godine. To su valjda ove tu dvije medalje, ove par medalja ovih. Ovo su te kacige, jel? Tako da, vatrogasne. Prijašnjeg doba, kak je to bilo? Pravila DVD-a iz 1876. Prije se pravila kvaliteta, danas kvantiteta. Danas na komade, to je prije bilo. Da, evo samo da još. Vatrogasne kacige iz prve polovice 20. stoljeća. Evo, skladi Preradović. Čista bolen, znači... Dragutin Bolen, osnivač i prvi znači, predsjednik pjevačkog društva, sklad 1863. kad je to društvo osnovano. Znači, ovo je njihov pečat bio. Znači, ovo su kao neki one plakatiči. Zbor, odbor i kazališna sekcija Preradovića 1924. godine. I ko je ovo? Vladimir Prebek, osnivač Hrvatskog pjevačkog društva Preradović, 1896. godine. Idemo ovdje, tu kroz... Pernica. Pernica! Ovo je pernica? Pa ono što se pisalo kao. Ovo je brisalo, pločica je brisalo za učenike, valjda kako su pisali. To je prije kak je bilo. Da vidimo što tu piše. Aha, tu je... To će Marija naučiti, da je pošto Marija naučiti. Okej, ja tu. Iza, tu su ti ispod slika. To su bečka diploma završenog tečaja Đakovčanina Viktora Mohalskog 1909. godine i znači, učiteljski zbor u Đaku početkom 20. stoljeća, znači to je to, jel? Da. Učiteljski zbor. Malo to posnijeme, da li ovako tu uspijem. Ovo je ploča za pisanje, to je su nekad koristili djeca da bi se bilježili. Tako da, što je prije, kako je se prije djeca obrazovala? To je moja mama i mama. A ne znam kak je zvala će vam na ovo, na Na koliko 4-5 minuta, ona mala. Dobro, šeće. Ovo su tu sobe, jel nekako je... Ovo ti je WC. Hoćeš i to ih snimiti. Šta? Hoćeš i to ih snimiti. Evo, možeš reći. Taj klavir iz koje stvari? Iz Biedermajera. Iz... Sada s druge godine, znači prije 50 godina. 1800. Aha, 1800. Biedermajer je prvi građanskom stilu prisutan u Europi između 1815. i 1848. godine. A kod nas, pogotovo u provinciji, nekoliko desetljeća kasnije. Evo, to je jedan salon iz Biedermajer stila, iz Biedermajer vremena, kad su još gospođe nosile krinoline. To je taj jugo, ovo, to su hrvatske sokole. A čekajte, nismo tu sve pročitali, tu su dvije slike, na uljena platnu. Franjo Giffinger, i znači njegova kugo... Supova. Da. Ajde malo nije nekako. Uskrsna lampa s kraja 19. stoljeća i pijanino iz 1888. godine Leopolda Goldmana u Beču oko napravljenu u radionici Leopolda Goldmana oko 1880. godine. A Franjo Giffinger, da, dobro, bračni par Janošić, oko 1872. godine, znači to su ove dvije slike tu. Idemo, ajde tu, ovo su sokolska društva u Đakovu, evo današnje Hrvatska sokola Đakova iz 1927. godine, Hrvatske sokolice, građevinski odbor dio članstva Hrvatskog sokola, s arhitektom Freudenrichom, da vidimo, to je jedno lokalnih društava koje svojim radom bitno obilježa društveni, politički, sportski i kulturni život gradu. Osnovano je u kolovozu 1906. godine,
čelni čovjek je bio Aurel Plemić i do izbijanja Prvog svjetskog rata Rado društvo prestaje sa radovima. Hrvatski Sokol će 1926. uz javnu vježbu i veliki broj nazočnog građanstva posvetiti svoju novu zastavu, a već tada u tijeku su bili pripremni radovi za izgradnju Hrvatsko-Sokolskog doma. Gdje se otprilike nalazi taj Sokolski dom? To je tu negdje u blizini ili? Mislim da je to bilo tamo na onoj ulici, kod policije. Aha, dobro, znači to. To znači, ove slike, to ćeš isto posnimiti, ove u vrijeme proslave 1000 godina Crvenskog kraljestva. Ovo su članovi Hrvatskog sokola s kubom zastave. Koji je bio kub? Je li piše tu koji je bio kub? Ne. Dobro, koji je bio? Ovaj, to su ti... Katedrala? Da, tu je pred katedralom. Posvete sokolske zastave pred ulazom u katedralu. Da. E, ovdje svi ljubitelji sporta, sport u Đaku prvi desetljeća 20. stoljeća. Znači, osnovano je 1906. godine, 1914. godine bili su mahom nogometni klubovi, Hrvatski športski klub Orao je osnovan je 1911. godine po završetku Prvog svjetskog rata i djelovali su još i Viktorija, Slavija, Imperijalni sportski klub. Od 1910. godine u gradu se igrao i tenis, znači tenis, znači sport jako dugo postoji, jel? Ovaj, ekspanzija sportska je uslijedila po okončanju rata. Na Utva i utakmice su se tih godina počeli i na pazarištu. Gdje je to zapravo pazarište? Gdje se nalazi otprilike taj pazarište? Tamo, prema Budovcima, desno, onaj kraj. To je drugi kraj grada. Drugi kraj grada, Đakova. Ovaj, igrošte koje će početkom 30. godina dobiti svoju prvu ogradu, a 1933. Među prvima u regiji i tribine. Najpoznatiji, najznačajniji Đakovački nogometni klubovi između dva rata su bili Đakovački športski klub, jel? Vidimo i Hajduk da je već počeo biti Certisa, građanski, u kraće znači, vrijeme, onda od 1919. Zrinski, Sloga, Sokol. A nije to taj Hajduk? Konkordija, Vladica, pa onda postavlja Hrvatsko športsko društvo Zrinskog Frankopana. Tenis, s obzirom da se krenuo od 1910. godine igrati, prvi teniski klub osnovan je 1919. godine. Na Štrimcima, to je isto u gradu, jel? Je otvorena prva streljana. Šah se organizirano igrao od 1920. godine, znači godine dana kasnije. Ovdje su Hansenska sekcija, Certise, 1932. godine, to su djevojke, vidim i slikane igralište. Je li danas postoji to igralište isto? Šteta što Čakovo nema isto Kuglački klub Sloga od 1941. godine, ovdje su Volci koji su vjerojatno igrači, da. Igrači, oni su tu igrali. Idemo dalje, šta tu dalje ima? Ohoho, šta bi to tu moglo biti? Ovezano za rad, jedan film i ima to ove. Koji to dio? To je 91. godina. 91. jel? Da. Od na ovom stranu. Izvijenje domovinskog rata, jel? Ovo tu je raketa, šta li to? Bomba. Ona. Ozbiljna bomba. Ne, to je sve prazno, nije to pravo, ali je to bilo tako koji iz aviona što su bacali, one, znate one što idu.
To je, sad ćemo vidjeti što točno piše dolje. Juj, kad bi se ne mogla savnuti. Avionska bomba, ručne izrade, topničko, tenkovska čahura. To je fazika. Ovo je kako, ovo je med, šta je to isto? Topovske čahure. Čahure? Da. Tu vam gore ide zrno i dole ima ovaj paljač, kad ispali zrno ode, a čahura ostane. Marina, makne se za nešto da stavlja. Bato i... Industrijska plinska boca. Tako zvana boiler bomba. Ovo si u hodniku posnimio. Plinska bomba, ovo se prije zvala, ako je zvala, ako se ne vram, dva krmača, što je iz aviona spuštena. To napune svima i onda to izbace, kada eksplodira. Ovdje su geleri od rata, ovdje su vam oznake. Automobilske oznake. Posnimi ove gelere, to ti isto zanimljivo. Mm-hmm. Znači, u ponedjelju 15. rujna po prvi puta se u Đakovu oglasila opća opasnost, započele su borbe za osvajanje vojnih objekata u gradu i okolici koje su trajale 3 dana. U tom vremenu je na Đakovo ispaljeno 245 projektila. Jel me se čuje? Mm-hmm. Čujete se, jako dobro. To su vam ti ostaci jedan iz Đakova. A ovo je film, kad je to bilo, 91. Odakle ste vi? Iz Karlovca. Aha, pitan zato što ne znam kako da vam onda orijentiram, gdje vam je recimo jedinstvo i mi da pitate za rukometni klub. Aha. Ne ponavljaju još jednu zastava Hrvatskog katoličkog orla. Dobro. Na aversu zastave izvezena je katedrala, a na reversu lik svetog Ivana Evanđeliste, zaštitnika Orlova, rat se stara Vinka, svetog Vinka, Zagreb 1924. godine. Dalje, imamo zastavu obrtnog pripomoćnog društva Đakovo. Zastavu su izradile sestre svetog križa iz Đakova, a posvetio je biskup Anton Akšamović 6. kolovoza za 1939. godine. Valjda ona druga tamo zastava u Bizam. Znači, zastava Hrvatskog i kazališnog društva u Đakovu. Prema nacrtima Bele Čikoša sesije, zastavu su izradila sestre Svetog križa iz Đakova. Posvećena je povodom obilježavanja 25. godišnjice društva 31. svibnja 1921. godine. Procesijska zastava posvećena Svetoj Maloj Tereziji i Mariji. Rad se stara Svetoga križa iz Đakova, prva polovica 20. stoljeća. Evo, to je ukratko o zastavama. Čekaj da vidimo, imamo... Sad povijesni postavu to. Čakovce, Đakovoštini, sela, kako se to prije... Imaju tamo i plugovi, kako se to oralo, šta se to nosilo i možete vidjeti. Njihove, jel te? Dakle, idemo... Da malo ovo tu, etnološki. Đakovo, ovo vam je Đakovština. To sve sela su Đakovština, što vidite. Znači to možeš i mi to od početka, pa ću onda se na ovo prebaciti. Znači, evo kao što vidite, tu je karta Đakovštine, svih mjesta koje pripadaju u to područje. I danas i prije. Da. I danas i prije. Evo, ukratko, tu su ima i stare različiti slika, kao na primjer Koritna se spominje u ispravi iz 1395. godine. Isprava je u posjedu feudalne porodice Horvat, a kasnije Gorajnskih. Evo crkvica. Onda
očito je dopušteno. A ovdje su, znači kako su se gradile kuće, znači one su praktički sve, to su sve iste, znači to se sve od drveta je radilo. Znači neko dana slonac sigla i to. To su bila korijena potresa. Evo, tradicijsko graditeljstvo, oblikovane su sadržajno i funkcijalno, predstavljeno je bogati najsloženiji primjer tradicijskog graditeljstva. One su važan izvor za poznavanje kulture stanovanja u Đakovštini, jer rukopis Petra Bakića iz 1719. godine bile su kuće od drveta prekrivene daskom i slavom, s malim prozorima koji su više služili za puškarnice nego za dovod svijeta. Evo ovo, ovo su tu te kuće. Ovo su vam Đakovačke nošnje prijašnje doba. Tako su nađene na sjeveru oblačili. Naravno, u Dukatom, ovo su vam Dukatom. To su baš pravi, kako se zapravo zove te ta muška nošnja ovaj? To su imali s Dukatima, jel te? A one cipele koje znaju ove čižme nositi to? A to, no, to ne znam kako se zvalo. Znači evo ovo je narodna nošnja, vez, znači kako, ovo je imala moja baka prije. To znači to kako se ono plelo. Ovo vam je za... Utkalački stan. Utkalački. To je bilo vreo pa se onda ovako... Da, to vam je ovo. Koliko bi recimo danas vrijedilo ovako nož? Pa nema to financijsku neku vrijednost da vi sad kažete to može dobiti 5-10 kuna. To je ostavština, to je... To te je vučeno na emocijom. Ovo stvarno gdje su djevojte, odnosno snaše, kako bi se po slavarskom rekla, to su stvarno bili dukati. To je kulturna baština, ostavština. Ovo što... Da, taj više dukate, to je značilo da je osoba ženska bogatija. A to su stvarno bili... Da. Sami dukati zlatni, da. Mada imamo onih pozlačenih, kako da kažem, smo se na vezorima, nisu to sad... Ali to je... To je zapravo bio znak statusa, kao što je u Vrlici recimo bio džendar. To kao jedna pregača dugačka koja bi isto bili zlatnici na njoj i što je veća, duža bila, teža bila, to su bogatije bile. Kako se zove ove šešire? Gorjanska ljelja. Kako? To vam je gorjanska ljelja. Gorjanska breda? Ljelja. Ljelje. Evo ovdje vam piše. Kralji, kraljevi, evo sad ću... A, ljelje? Da. Ljelja. Da, da. Marina, šta radiš? Neka. Dobro, neću niš komentirat. Bolje. Volim ljuljane. Još će se ti prevrnuti iz toga. Samo strgaj, to je u muzeju, tek da ćeš platit, boli glava. Koliko se gradilo ovako? Bilo da djecu poljepša. Ovako djecu. Gaj, daj Marina, daj, volim da ne cirkusira, izlazi iz toga van. Dobro, neću niš komentirat. Ljelje, kralji, kraljevi u Đakovštini. Mi idemo ljeljo, mi idemo kralju ljeljo. Među godišnjim običajima u Đakovštini ističe se djevojački ophod zvan ljelje kralji kraljice vezan uz katoličke bogove. Zabilježeni podaci potvrđuju kako je ovaj običaj bio poznat u više sela Đakovštine, te se ugasio 30. godina 20. stoljeća. U Hrvatskoj je bio raširen podaci na području Slavonije, Srijema i Baranje. Običaj i obredne pjesme privukle su pozornost etnografa i etnologa, pa je sam običaj i njegove mijenje moguće pratiti na području Đakovštine od sredine 19. stoljeća. Običaj kraljica u župi Drenje u selu Slatinik detaljno je opisao već 1846. godine župnik i etnograf Luka Ilić
Orjovčanin u knjizi Narodni slavonski običaj. Milko Cepelić je zapisao podatak iz kojeg je vidljivo da je običaj bio upriličen jedne lipanjske nedelje 1883. Znači, ovo je slika, znači Ljelja Gorjane 1985. godine, znači prije 37 godina je nastala ova slika, idemo dalje. To je onda vrijeme, svako sedlo imalo neku svoju. Ovo je Iderbetovo, ovo da. Svi znaju ovaj, kako su, gdje su prije djeca bila, oni predlažene poslike sa posljednje volite ovo. Sad više nisam u Iderbetu, ovaj, ovdje su djeca kad se rode ovaj. Koliko je stara ova koljevka? Pa jedna možda stotinja godina. 100 godina stara? Je. 1900 i nekada, prije dobro. Znači, ovo je, znači ovako su sedam. Gorjanski gdje su tako izgledali. Imali su mačku, pregaču, ovo za ruke, ukrase šešir. Je li znaju ovako djevojke, recimo kad je kad su đakovački vezovi? Da, da, obavljaju. Svako selo dođe u svom što predstavlja. Pa ne svako znam, kad je vinkovački, kad su jeseni, kad je... Oni imaju na svom kraju, isto tako. Aha. Svako znači selo je po nečem poznato, ima nešto drugčije. Imaju svoju povijest sela. E, ovo su šeširi. Ovo smo vidi, to su ljelje, jel? Da. Ovo su muški nosili, jel? Ovo su opanci. Opanke. Evo to su ovako prije nosili. Evo posljednje. Ovo su prozori. Ovo je jedna kuća. Soba, zapravo. Pa, sljedeća soba kako je gledala? Zašto su ovaj kreveti tako visoko bile? Zato što su naslagane perine na njih. A evo imamo i ovo. Ovo pretpostavljam, ovo su... Oglavci. Oglavci? To sam to djavim... Da, pa vidiš, slike. A ovo su vam za ruke. I oko vrata što ide. Znači evo ovio. Evo, Draže, poslimi. Mm-hmm. To je ono što sam vam rekao, evo te, znači, imate iz Mudrovaca, Gorjana. Djevojačka pletenica, Gorjani, Knegla, Gorjani. Aha, to je ovo na glavi što ima. Djevojačka pletenica. Ovaj, sanduk, sliku. Oglavlje udane žene, da. Evo ja se ničem, da možeš poslikat. Tu je. E, ovo su svadbeni običaji, molim lijepo. Evo vas dvoje ste tu. Najbolji bogat, ne brati. Evo svadbeni običaj, evo, one se dijele na cjeline, propitivanje i dogovori, prošnja, darivanje, poslije uspješne prošnje, zaruke, prstenovanje i svadbu. A zanimljivo je da su, isto kao i danas se upoznavali na nekim događajima, ovaj, danas je to upoznavanje preko Instagrama, Facebooka i tako ne. Ovaj, uglavnom ovo je bilo upoznavanje na živo u društvo. Ovaj, upoznavanje su obično dogovarali, ovdje piše rođaci, a ne bi ja baš rekla kad su svi u nekakvom skupu prijatelji, da mislim da je to onako nekako simpatije su krenule sigurno onako iz društva. A najprije od obitelji krenulo, znači rođaci, roditelji najprije pa... Ja mislim da neke simpatije krenu, da kad upoznaš nekoga pa ti se svidi. Da, ali mislim da je to nekad bilo i dosta dogovorenih brakova i svega. Brak su dogovarali roditelji, da. Što danas nema šanse.
Mislim, ne žele se roditelji, nego žele se, žele se djevojka i mladići i oni praktički sve ono, dogovaraju sami detalje, što, kako, da. Ali on je bila stvarno tradicijski, to je bilo tata, mata, mama, tata i nema druge, alfa i omega. Eto, tako da se zna. Hoćemo mi tebe udati. No, već ćeš umirat staru kravu od 15 godina. Sad mi se od ove rasvjete sve zablištalo. Evo ove, bogate monike su Đakovštini krajem 19. i početkom 20. stoljeća udavale u rubini zlatom i svilom ili sva u zlatu. To je ono što si ti rekla da se vidi da možda monika dolazi iz neke bogate obitelji ili... A šta ako dolazi iz neke siroma, što onda to nije štimalo ili... Ne. Samo bogato? Pa, to je sad različito. Od situacije do situacije, nisu svi bili bogati. Neko je dao miras kravu, neko je dao miras pet krava. Oho. Mate. A ja se držim one slavonske, ajde ljubi se lipo mi bogato. Ti ćeš zove staru kravu od 15 godina. Joj daj dražene, molim te. Znači, Maleka daruje Boga, to je izračene otarke. Otarke su... Otarci, oni, kako da kažem, one kao... Kao stoljaci. Ma tako da. Tako neću kaći. Evo ovo je svatovska zaprega, konji, roditeljski blagoslov, znači to su roditelji dali blagoslov, može i to. Ovo je Marica Bošnjaković kao kuma sa svatovskom granom. Poseban ugled u svatovima ima koji daruje mladencima čast, korpu kolača s guskom u sredini i kumovu granu. Danas je to bez para ništa, nisi kum. Zamisli danas da ti kum daruje gusku ili nešto, samo bi te pogledali, jesi ti normalan. To je grana svijetce u naziranih pucavica, jabukom na vrhu, te muško... da, uglavnom ovaj... To koje? Uglavnom ovaj... To stisni, to imam vam priču. Uglavnom, običaj je recimo i dan danas. Običaj je i dan danas, recimo kad se dođe kod vladeke i onda zastavnik koji vijori zastavu, nabije jabuku, ne znam je li to kod vas tako običaj? Pa nije. Jabuka kad se stavi na ono, pripije na zastavu, na onaj vrh jabuka. Uglavnom, svaki kraj ima neki svoj običaj. Svatbe u Đakovštini održavale su se prvo u Vladekinoj kući, gdje su svi svatovi ručali, a nakon vječanja nastavljala se kod mladoženja. Znači, dvostruki užitak. Danas je jednostavno to restoran, znači gdje se okupi svi najuža obitelj sa mladenkine strane, od mladenca. Tako da ako danas to nema šanse da se ruča kod mladenke pa se ide kod mladenca, jednostavno to je danas dvorana, restoran i svi su okupljeni. Eto, to je ta slika. Evo, snimatelju možete to posnimiti. Ovo ide, znači, kroz cijeli muzej. Ovako, povijesni postav ima taj... U Slavoniji je takav običaj. Mada se dođe sa konjima, neko želi tu u... Ma nema više konja, svi su autom. Danas se skupe kod... Pučka pobožnost. Pučka pobožnost podrazumijeva razne oblike kršćanskog vjerničkog odnosa prema Bogu i svetome uopće, koji nisu uklopljeni u liturgiju, niti su službeno propisani. Ti oblici često traju stoljećima i nose povijesne, društvene i kulturne značajke. Uz pojedine crkvene blagdane vezane su procesije uz vodstvo svećenika ili nastale samostalnim okupljanjem vjernika.
kao na primjer blagoslov polja, odnosno žita, vezan uz Markovo 25. travnja, u raznim prigodama tijekom godine koriste blagoslovljene obrede, koriste blagoslovljene grančice za zaštitu ljudi i stoke ili blagoslovljena voda kojom se škropi novorođenče, pokojnik u kući ili grob. U crkvene se obrede u Đakovštini na pojedine blagdane izvode razni običaji. Na blagdan duhova... Na blagdan duhova sela su obilazile ljelje, Ade Spasovo kijareže, dječje povrke, znači ta povrka obilazi selo, znači nosi križ, ukrašen ručnikom i cvijeće. Zašto onaj se povrk, na povrci križ nosi ukrašen, aha, to je ono ručnik i cvijeće, znači pjevaju se obredne pjesme, prethode im prosjaci, sivnice, nadstrešnice, od mladih zelenih i još savitljivih grana, gdje se postavlja stol raspelom, sveti slike, najljepši kućni tekstil, prekrivači za krevete, stoljac i ručnici, a sve se dodatno kiti svježim cvijećem. Koje najčešće cvijeće bilo? Pa, ne znam. Bilo koje, jel? Ondašnje doba. Znači onda se postavljaju 4 sjenice koje označavaju strane svijeta i dijelove sela i obilaze se u procesiji uz vodstvo svećenika koji moli blagoslivlja svaku sjenicu. Zavjetni darovi obilaze oko oltara i paljenje svijeća se naročito vezuju uz hodočašća. Hodočasti se najčešće tijekom ljetnih mjeseci, stanovništvo hodočasti u svetište Majke Božje u Dragotinu, ponajviše na blagdan Velike Gospe, to je znači 15.8. Dragotina, to je isto dio Đakova, jel? To je Dragotina. Evo ovo tu je, što? To su isto nosile djevojke, jel? Da. Pogrebni običaj, znači to, znači to se ta, znači kad neko umre, znači to se onda nosi, jel? Samo malo vidim što piše, da li ima što napisano na ovoj mali. Ne vidim ništa. To valjda vezano za ovo što tu piše. Ovdje, znači što se tiče pogrebnih običaja, žene su kajale godinu ili dulje, ovisno o srodničkim vezama. Za roditeljima djeca žalilo se po 3 godine, obično se nosila bilka rubina, sukneni pregač, marama farbara, oko vrata i hal na glavi. Evo recimo ovdje piše da su djeca umirala na ranjem djetinstvu, uglavnom zbog niskog stupnja higijene, a mladi ljudi su često umirali zbog epidemija zaraznih bolesti, smrt naročito starih članova obitelji, prihvaćena je kao normalna pojava, žene su pripremale odjeću i atarke za svoju smrt, smrt muža i drugih ukućana. U trenutku smrti zaustavljao se sat, prekrivala su se ogledala, a ukućani su oblačili odjeću za žalost kajanje. Umrle djevojke ili mlade žene koje premalo se u najsvečaniju odjeću, a žene koje su imale djecu oblačilo se pokojno u bilke, crne rupce preko ramena i na glavi. Starije su žene premale u ruho ovisno o starosti, što se tiče muškaraca, oblačili su ih u odjeću koja je priličila godinama, pokojnik leže na krevetu, zatim na odru kući, a uz njega bdiju rođaci i susjedi. To jest, tipično kao i danas. E, vidiš, tamo danas nema toga. Ja znam kad je baka meni umrla, ona je ležala u kući. 2 dana. Dobro, evo to postivi. Ovo tu je što? Ovo vam je desno božićna soba. A, božićni blagdani, evo dražene. Evo, od Svetog Andrije, 30. studenog azova je adventsko vrijeme i nisu se održavali svatovi i druga veselja. Znači, to je tu. Ovo mi božićna soba.
To je tako izgledalo. Znači, tipično, prije se to slabica stavljala ispod stola, ovo je onaj božićni kruh, svijeća, sigurno da se, evo tu su narodne nošnje, sigurno nakon polnačke to se izmolio Oče naš, znači tradicijski, danas je to ovako, slavljenje Božića i Nove godine. Mi pucanje petardi. Eto, ne, pa da mislim, govorim logično, nema što radim, da, to je, ne, kažem. To je tako današnji običaj. Da. Znači tu su jabuke. Mi su bili živi i zdravi, sad je. Znači ovo je kut, škrinja. Da. Znači evo tako je specifično se čekao Božić. Evo, to. Evo ga, nas u uskrsnim običajima. Tu je jedna kuća, dvorište, šta li na, u ovom ormaru predstavlja. To su isto narodne nošnje. A ovo, Dražen, je sljedeća tema. To su uskrsni običaji. Poznat običaj blagoslova vatra, o čemu se brinuo zvonar u župi. Trodnevlje prije, znači uskrsa, započinje velikim četvrtkom. Prema propisima vezuju se zvona, odnosno zvona se ne oglašavaju od slave na misi velikog četvrtka do slave mise uskrsnuća na veliku subotu. I kao zamjena za crkvena zvona su se u selima Đakovštine koristila drvena pučka glazbala, škrebeteljke, klepetala i to se sačuvao taj običaj čuvanja Božjeg groba kao sjećanje na muku i smrt Isusa Krista. Evo, hvala to pa snimi. A ovaj dio ćete, Dražene, jako dobro interesirati, a to je tradicijska prehrana. Dakle, biskup Petar Bakić je 1719. godine životne prilike u Čakovšći nakon odlaska Turaka, jer tijekom povijesti da su ovim prostorima i Turci harali, zapisuje kako se hranilo stanovništvo. Znači, troši se kuhani grah, krumpir i kupus, odnosno laički je to danas grah i zelje. Začinjen najčešće svinjskom mašiću, rječe maslom, a još rječe ovčim, kozim i goveđim lojem. Dosta se troše i meso u kuhanom i pečenom stanju i to najčešće svinjetina, zatim ovčetina, kozetina i govedina. Na raži se peku svinje, ovce i koze, ajmo reći što je danas odojak, janjetina, u prevedenom značenju. Usvećeni koze, zgodama i volovi čak se. Da, to se zna i danas volu krenut. U plitkim i širokim zemljanim pladnjevima i mladi prasci. Po stanovniku se trošilo oko 10 oka masti, dosta slanine, te oko 40-50 oka mesa. Jedna znači, oka oko 1283 kile. Kolače se zaslađivalo medom, a podmazivalo mašću i maslom. Najčešći kolač bila je savijača, nadjevena sirom, orasima, jabukama, kruškama i pekmezom. Kruh se mjese od pšeničkog i kukuruznog brašna sa mljevenog u vodenici i pekao velikim pećima. Milko Cipelić je donosio te podatke u prehrani u drugoj polovici 19. stoljeća. Članovi obitelji, zanimljivo je, blagovali se odvojeno, žene u ženskoj sobi, djeca u kuhinji, a muškarci u glavnoj družinskoj sobi. Za prvo jutarnje jelo se pripremalo juha, slanina s kiselim krastavcima i paprikom, tarana, odnosno ribano mjesto, tijesto, rezanci s mlijekom i popara, a gostima su posluživali jaja.
E, a za veće blagdane doručak je bio bogatiji, pa se posluživalo svježe pripremljeno ili sušano meso. Za užinu kuhala se mesna juha, juha od rajčica s rezancima. Često su na jelovniku bili i krumpir i kupus, a petkom i u dane posta grah i leća. Ranim danom se jelo uglavnom sušeno meso, a nedjeljom svježe s kiselom paprikom i krastavcima. Zimi su jeli kobasice i divene ovaj, krvavice, to se i to je danas isto jelo, to se malo sa kupusom pomiješa ili sa pire i krumpirom nekim dodatkom. Svaki drugi dan se u kružnim pećama peklo prema potrebi od 24 do 32 kruha. Za post su priređivali valjuške u suho začinjene sirom i vrhnjem. Ljeti i u korizmeno vrijeme seljaci iz Vuke su prehranu nadopunjavali ribom iz Vuke. Za večeru su jeli ostatke od prehodnog obroka i pripremala slična hrana. Uglavnom jela od krumpira i kupusa, znači ništa se nije promijenilo od danas do danas, znači to je tipično danas juha ili nešto. Ovaj, zato danas se to... Postalo se srijedom, petkom i subotom. Zato danas je sve više visoki tlak, dijabetes, malo, pa dijeta, ovaj, tako da... Ali eto, ovo su vada, gdje se sve to vada kuhalo, jel, posluživalo. Ovo tu, evo imaš... Ja to sve riješim. Ovo su jaja. Jajcu. To vam je gospodarstvo, kad se prije. Ovo je pokodnjima. Obrti, vinogradstvo i vinarstvo, konjogojstvo, kako su se konji ove. Engleska kraljica Elizabete II, pa imate ju. A to ste pitali, da. Znači, molim te, evo, kraljica nedavno preminula. Evo, ovo je čisti dokaz, evo da je kraljica tu bila Elizabete, znači 1972, znači prije 50 godina, jako šteta što jako je šteta što eto nisu je, što mi generacije nismo ju imale prilike vidjeti, što vrh nije eto opet ponovo dogovorio njezin dolazak. Da, prije par godina je u obilasku bio njezin najstariji sin, odnosno sada Charles III. Tako da, eto, ovo je kraljica Elizabeta bila evo tu u Đakovu. To je bio njezin prvi posjet na ovim prostorima i, nažalost, posljednji. Ovaj, eto, tu kažem, jako velika šteta što vrh to nije ponovo ju pozvao da ju, eto, mi mlade generacije vidimo, ali eto, ko štedi, ovaj, može svakako otići u London, ovaj, je mogao otići u London i može je upoznati, ali eto sada više ne. Kasno je sada, kraljica je nažalost odvladala svoje sad, jedan drugi red kako će monarhija odvladati. To se neka ovo je Srb, jel tako, ovo je Srb, to se prije žalo pšenice, slivi me, molim te. Znači, ovaj Srb, to je išlo, znači ovako. Evo, ovo je sjekira. Ovo tu je... To je za plug, što se stavlja, a za vuče. Inače, dok nisu stigli traktori, ovaj, znači sve te poslove obavljali su, ne bi se vjerovali, ko one, vidi se da ne znaš.
Vidi se da ne znaš, to su radili konji i volovi. Znači to si trebao predmet, znači ili plug pritisnut, a vol je ili konj išao naprijed. Vidi konju jedan, vidi što konj. Eto da malo naučiš neke stvari. Ja, daj Marina, pa snimamo, ne moraš baš se tako... Ja je tu neću izvedati. Pa to je tako bilo u prijašnjim vremenima, to je tako išlo, znači dok nisu stigli... Nisam za to rekla, nek sam rekla za nešto drugo. Dok nisu stigli ovaj traktori, znači životinje su bile u traktora i poganjali... I pobila jedna ispred mene koja stoji. Eto vidiš, to je ta... Znam kako prije su to na kolima išli, znači praktički danas... To se sve voze na traktorima, jel, obrada zemlje, kako se orilo, danas je sve to zapušteno mladima. Šta, kad pitaš što želi danas neko biti, prije će ti reći da će biti influencer, tiktoker, rijetko da se danas nekome nešto radi, želi baviti ovakvim jednim dijelom. Obrađivati nešto, da zemlja ne trude, neko želi, današnje mlade želi onako živjeti onako ko bubreg na loju i da im dosi pato sa neba. Ajmo mi dalje. Da. Ovo su... Čarape. Čarape. Ili se prije zvala kopice, ovakve čarape, ako ja dobro povijest znam, radilo se iz opće vode, jel' tako? I to se na onim strojevima tkalo, jel' i onda vužnika vlaži, onda bake, onako što rade kopice, moja baka je to meni znala, to meni radi. I onda dok nije došlo malo badenije, pa to onako bojama bilo, ali iz prve ruke su kopice bile ovako. I možda su nekima malo bile neugodne, jer je dosta svrbilo. Pikave su bile, jer je malo iritirala. I onda dok nisu došle malo badenije, onako čarape koje su se vodile u boj, pa je to onako malo izgledalo ljepše. Ali eto, dok to nije došlo, nosile su se ove čarape. Evo, i tu je jedan, ovo su šeširi koji muškarci nose. Znači, vrlo bogata slavonska baština, moram priznati. Moram reći. Evo, ovo je Sveti otac Ivan Pavao II. Pa je bio Đakov. Pa, Đakov, znači to je 2003. godine, to je izgleda njegov zadnji da. Bio posjet. Jer ako se ne vjera da je još poslije toga ali je obišao možda još Split ili tako nešto. Ali ovo je 2003. godine dok je još bio u snazi. Mislim da je to bilo... To zadnje njegov posjet. Jer je zapravo papa čak i bolovao od Parkinsona pred zadnje vrijeme, dosta godina. Tako da, eto jedna stvarno lijepa gesta, evo to je upravo on to. Na sve može. Ovo je bio? Papinska medalja, da. Papinska medalja, evo ovo tu. To je znači točno prije 11 godina. Da. Oca Benedikta. Autorica medalje je Diana Longo, bronca, srebro, pozlata. Znači, evo to je ovo tu. Arheološka fosa.
Dobro. Znači, tu smo u arheološkom, u arheološkom postavu. Evo sad će vam Marina nešto reći o tome. Znači, to je prostor obeđen na sjeveru rijekom Vuka. Znači, koja vas je rijeka Vuka? Na zapadu brdskim predjelima Kradije Dilja, na jugu od grebena Lipovice, na Dilju do sela Lapovci, Dragotin, Novi Perkovci, Piškorevci, Strizivojna, Budrovci, Vrbica, znači to su okolo naselja Žagova, jel? Zainteresirana za arheološku baštinu prošlost Đakovštine, živo je bujala od druge polovice 19. stoljeća kada su brojni slučajno prikupljeni nalazi iz đakovačkih lokaliteta dospjeli u Narodni muzej u Zagreb. Prva istraživanja poduzeli su inženjeri i svećenici koji su bili revni suradnici Narodnog muzeja Kaltun Bogetić, koji je 1873. godine skopavao u Gorjanima, Josip Horvat Teranoslav Franjetić, koji je vodio istraživanja u blizini Subice, Đakovačke i Viškovaca. Sve su ovo bile amaterska istraživanja potaknuta od strane ljubitelja starina. Nakon tog zanimanja za prošlost, uslijedio je statični aktivnosti na vezanima za arheologiju koje je prekinuo snimanjem muzeja Đakovštine 1951. godine. Arheologinja Hedviga Deker, koja je ujedno bila prva ravnateljica muzeja, poduzela je nekoliko istraživanja manjeg opsega na području Štrbineca i Budrovaca. Njezina nasljednica Branka Raumi objavila je brojna sustavna pregledavanja terena koja je zajedno sa zaštitnim istraživanjima detaljno opisivala, pregledala terene i gdje je zabilježeno došlo lokaliteta. Evo sad imamo tu lokalitete, ajmo abecedo. Budinci, Putimovci, Jurjevac, Punitovci, Josipovac, Punitovački, Veliko Polje, prvi, drugi. Tomašanci, opa, Gorjani, Kamenište, znači Crkvište, Gorjani, Kremenjača, Tomašanci, Zdenci, Ivanovci, Gorjanski, Palanka, Kućanci, Selo, Drenje, Ugljara, Koritna, Kešinci, Glomač, Kešinci, Požarike, Brzović, Čela, Rava, Brzović, Gradina, Brzović, Nepoznati položaj, Vrbica, Drage, Vrbica, Satnica, Đakovačka, znači Gradina iznad Garavog Dola, Satnica, Đakovačka, Katinska, Štroc, Majerovac, Pustara, Satnica, Đakovačka, znači ima Šarvis i Gradac, Đakovo, evo znači to je Prajma, Zgrabava, Sima dvor, Petlja i Šuma Gaj, Ružinci, Arđina, Ciglana. Evo da tu ima i Viškovci, znači od Kamenjača, Lještina, Petlja. Evo da ima Đakovo, Vengerova, Pustara, Rakova, Pustara, Vinogradi, Siloš, Bajnak, Pajtenica, Kaznica, Rutak, Selski, Đakovački, Gradišće, Veliko Nabošće, Brednica, Đakovačka, Trnava, nepoznati položaj, Dragotin, Kapela, Dragotin, Crkva, Mladenice, Mlažne Djevice, Manije, Novi Perkovci, Krčavina, Piškorevci, Đakovo, Štrbici, Budrovci, Plugarić, Đuđanci, Đuđanci, nepoznati položaj, pa Budrovci, Crnilovac, Čoravica, Jabučanje, Subelija, Blato, Gradina 2, Gradina i Strizivojna, Šibenica. Da. To su ta lokalna lokaliteti na kojima su, nalazišta su vam iz mlađeg kamenog doba, neolitika, bakrenog doba, enolitika i brončanog doba. Da, idem malo pročitati ovim papirićem. Šta pišem? Mjesto gdje postoje arheološki nalazi zove se lokalitet. Obično se sastoji od dva imena. Imena najbližeg modernog naselja i lokalnog toponima. Starije kameno doba počinje prije 2,5 milijuna godina,
tada ljudi počinju praviti prve alatke od kamena i stvarati prvu materijalnu kulturu. Ljudi su u mlađem kamenom dobu živjeli u zemunicama. Iskopali bi prostornu rupu u zemlji koja bi prekrili lišćem i granjem. Ovo su znači keramičke figurice, jel? Znači to su najstari tragovi koje su ljudi ostavili za sobom na prostoru Đakovštine, potiču iz 6. tisućljeća prije Krista, a pripadaju mlađem kamenom dobu, pronađeni su na lokalitetu Kaznica Ruta. Gdje je otprilike ta Kaznica Ruta? Kaznica vam je tamo prema, iza Selaca još, jedno selo. Znači to je... Jedno 15 km od Đakova. Aha. To su ove keramičke figurice koje se tu vide, su najstariji prikazi ljudskih likova na prostoru Đakovštine i potiču iz 6. stoljeća prije... Tisućljeća prije Krista. Tisućljeća, ne stoljeća. Tisućljeća prije Krista. To je najstarija kultura na prostoru Đakovštine, zove se starčevačka kultura, njoj pripadaju i male keramičke figure koje podsjećaju na ljudski lik. Onda platno to možeš to posnimiti. Platno se tkalo na tkalačkim stanovima koji su se sastojali od mnoštva vertikalnih niti koje su napeti tim držale keramički utezi koji su bili vezani pri dnu. Evo kako bi izgledao tkalački stan. A ovo je neolitik o samom tom dobu kako je. Glavna karakteristika mlađeg kamenog doba je sjedilački način života. U ruralnim naseljima... Dobro, evo može samo znači sve to posnimiti, malo u krug odi. Imamo dosta toga, možda samo malo posnimite. Da. Možeš i posnimiti samo od obuda taj dio draža, ajde. Da se sada be Biblija ne čita. To su jedan nalazi jašnji dobar, tako da. Znači, tu posnimiš ovo malo dole. I kad se krenula, ti ispod osim sad ne vidiš. Odimo, pa ti da on to sve tamo do tamo posnimi. Ovo tu su neki vrčevi ili što? Da. Prijašnje dobro, kako se? Dobro. Pravilo to. Rimsko dobro, znači još je to. Evo da pročitam što piše. Na ovom staklenom dnu stoji natpis Florentes, što znači svatite. Cvijeće, a na ovom drugom što piše? Na ovom staklenom dnu stoji natpis Vivitas Felicis in Deo, što znači živite sretno u Bogu. Znači to je latinsko. Da. Evo, snimi to, Dražo.
Gospodi, evo to možeš posnimiti, ovo su nakiti, evo to možeš isto posnimiti. Znači to je sve, da se razumijemo, to je sve u 3D slikama, u 3D. Znači može, znači ovo su... ostaci, znači to su nakiti, jel tako? Tako da. Od 9.10. do sredine 12. stoljeća. Znači u drugoj prostoriji, znači to su kost, ostaci kost slikani u 3D. Znači evo to su isto nakiti, evo to možeš posnimiti. Malo, evo. Od sredine 12. stoljeća do sredine 13. stoljeća. Ovo tu. Ovo tamo od treća faza od druge polovice 13. do sredine 16. stoljeća. Tamo možemo. Aha, kostura će snimati. Idemo na dio ovaj koji tebe jako zanima, Dražen, a to je na detalci. Ja, moram se ovako snimiti. Da, ne možemo kvalitet. To su i stariji vrčevi, grijači. Čitamo, najprije, to, to je ulaz, to je početak. Pa manjčno, koliko još ima to prostor, još taj je? To je ta, to nam je to je, evo, 25 je, tamo smo odabrali trbi kako je, i jasno kako je napravljen, to je od 11 do 1. Evo, to je skrapine. Znači, nalazište Hušnjakovo. Kopajući pjesak s Hušnjakova brijega u građevinske svrhe, stanovnici Krapine su prvi otkrili da se tamo u slojima zemlje nalaze kosti koje su bile njima čudne i neobične. Na inicijativu krapinskog učitelja Josipa Rehorića i gradonačelnika Vilibalda Sluge, u Krapinu je 23. kolovoza 1899. godine stigao geolog i paleontolog. Dragutin Gorjanović Kramberger, znači on je otkrio tog pračovjeka, evo što je tu snimljeno. Već prvoga dana Gorjanović Kramberger je na Hušnjakovu u slojima pjeska koje su ispunili malu špilju otkrio tragove ognjišta. Te zub kutnja koji mu je potvrdio da se radi o prastarom ljudskom staništu. Iskapanja i istraživanja započela su 2. rujna 1899. godine, a trajala su do 1905. godine, te je na Hušnjakovu prikupljena najbrojnija i najbogatija zbirka neandertalskog čovjeka na svijetu. Gorjanović Kramberger je iskapanja vodio vrlo sistematično, izradio je geološke profile te precizno vodio dnevnik o iskapanjima i stratigrafskom položaju nalaza. Uz Krambergera iskopavanja je nadgledao njegov asistent Stjepan Osterman,
Danas ište pra čovjeka Hušnjakova je 22.11.1948. znači nakon drugog svjetskog rata, proglašen je zaštićenim prirodnim područjem, a 1961. godine kao prvi paleontološki spomenik prirode u Hrvatskoj. Evo to je tu, evo tu možeš posnijeti sve ovo. Možeš na ovako prošetak, ili ću ja da te stratim, ok? Naši, to bi za ovaj video bilo to i dalje nas pratite, dijelite, šerajte, mi se vidimo u sljedećem videu.